Život je nevjerovatna stvar koja ponekad donosi takva iznenađenja kakva se nisu mogla ni sanjati. Sudbina nam daje nevjerovatne situacije iz kojih trebamo izvući pouku. Da li ćemo položiti ovu lekciju ili će nas život ponovo naučiti, zavisi samo od nas samih. Sve na ovom svijetu dešava se sa razlogom, a velike tajne univerzuma su neshvatljive ljudskom umu. Ispričat ću vam nevjerovatnu priču koja će vas zadiviti. Jeste li spremni? Hajde da počnemo! Desilo se to nedaleko od malog sela na obalama burne sibirske rijeke, gdje lokalni ribari obožavaju pecanje. Lik naše priče bio je i strastveni ribolovac, te je u svakom slobodnom trenutku bio spreman pojuriti na obalu sa štapom za pecanje. Bilo je obično jutro kada je krenuo prema rijeci, kao i obično. Rijeka je blistala na suncu, jureći među stijenama. Jutro je bilo prekrasno vedro i sunčano vrijeme je za uspješan ribolov. Pa šta se desilo? Dvije pasrnke su već bile u kanti, kada se odjednom uplašio i ostao bez riječi. Ribar je vidio da nedaleko od njega veliki smeđi medvjed ide u pratnji svoje bebe preko rijeke. Medvjedica se gegala uokolo, a medvjedić je kaskao kraj nje sa ogromnim moćnim šapama. Išli su obalom do rijeke, a čovjek je ostao zapanjen. Prekasno je ugledao porodcu da bi im se sklonio s očiju. Medvjedica je vidjela čovjeka, ali ona se uopće nije zanimala za njega. Zastrašujuća životinja oduševljeno je uhvatila ribu i bacila je medvjediću, a onda su zajedno pojeli plijen. Mladunče je bilo veselo i radosno, neprestano je skakalo duž obali, ali se odjednom dogodilo nešto strašno. Mladunče se oskliznulo na mokro kamenje i palo je u uzburkanu hladnu rijeku. Odmah ga je uhvatila jaka struja i odnijela dolje do mjesta gdje je čovjek pecao. Ribar ni na sekundu nije razmišljao, bacio je štap za pecanje iz ruku, skočio je u vodu u punoj odjeći i uspio zgrabiti mokrog, žalosno cvileći, uplašenog medvjedića. I njega je samog skoro oborila struja. Čovjek je skoro pao, ali je ipak uspio da se odupre i drži jadnog medvjeda u rukama. Beba se nije ni oslobodila, mirno i poslušno držeći se za spasitelja. Majka medvjedica je prišla veoma blizu i pogledala čovjeka inteligentnim očima. Ribar se malo bojao otići do obali gdje ga je čekao ogromni gabežljivac, ali je iskoračio na obalu. Tamo je pažljivo spustio mladunče na zemlju, pa je svom snagom pojurilo do svoje majke, žalosno cvileći, žaleći se na ono što mu se dogodilo. Ribar je uzeo štap za pecanje i mirno se vratio u vodu i nastavio pecati. Prošlo je par sati, ubrzo je zapuhalo, vrijeme je postalo loše i čovjek nije ništa više uhvatio. Gledajući u svoju kantu sa svojim ulovom, riba je jedva prekrila dno, ali kada je pogledao oko sebe, bio je šokiran. Ispostavilo se da su mu medvjedi još uvijek bili veoma blizu. Majka je bila sa svojom bebom i obilje vrijedne ribe, lososa i pastrmke bio im je pod nogama. Majka medvjedica je pogledala čovjeka u oči, a on je mirno stajao u strahu prići bliže. Konačno je majka medvjed otišla u šumu gdje su rasle velike borovnice i malne. Najvjerovatnije su životinje otišle da probaju slatke bobice. Tek tada je osoba napravila korak. U ovom trenutku čovjek je shvatio da je mama medvjed ulovila sve te ribe za njega. Nije mogao objasniti kako je znao, ali je bio siguran da je to bio njen način da kaže: "Hvala ti što si spasio moju bebu." Čovjek je sretan otišao u kući gdje su ga čekali žena i sin. Njegova obitelj je ipak bila nevjerovatno iznenađena tako bogatim plijenom. Riba je jeo, zagrijao se i zaspao. Ali ovo nije kraj naše priče. Najnevjerovatnija stvar dolazi na red. Sljedećeg jutra ribar se vratio na isto mjesto sa svojim štapom za pecanje i bio je nevjerovatno zadivljen onim što je vidio. Tamo su ga već čekali njegovi novi prijatelji. Smeđi medvjede šapama hvatao velike ribe iz rijeke i izbacivao ih na obalu. Životinje su jele, a zatim su se vratile u šumu, ostavljajući čovjeku opet
ogromnu gomilu netaknute ribe. Nije mogao vjerovati svojim očima, ali majka i mladunče vraćali su se ovamo iznova i iznova i svaki put medvjed bi čovjeku ostavljao ogromnu hrpu ribe. Ova priča samo dokazuje da ljudi nisu jedina stvorenja koja mogu osjećati zahvalnost. Životinje također znaju razmišljati i pomoći ljudima koji žele da im pomognu. Takvo uspješno pecanje donijelo je čovjeku dobro djelo tako što je uspio spasiti medvjedića iz hladne rijeke. Mislim da ova osoba zaslužuje poštovanje i vaš like. Podijelite nevjerovatnu priču sa svojim prijateljima. Bye!